Dobro vam jutro. Evo, trenutno nekako Puljani trče na posao. 8 je sati skoro i svi se pripremaju na posao. No moram reći, zapravo ova promjena vremena koja je stigla za vikend rashladila je temperature. Jutro su oko 19 temperatura zraka. Tijekom dana najviše se očekuje 23, ali dobre su vijesti. Temperatura mora 25. Je. Stoga mnogi će nakon posla otrčati na more i kako izgleda čeka nas onako jedno blago ljeto. A sve ono što je značilo ljeto, na to zapravo mogu zaboraviti naši školarci. 14.500 učenika srednjih i osnovnih škola danas je ponovno sjelo u klupe i za njih je počela nastava kao u ostalom i u cijeloj Hrvatskoj. Stoga evo još jednom prilike da sve sudionike u prometu pozovemo na dodatan oprez, sve vozače, to posebice u blizini škola i vrtića. Još uvijek je prometno u Istri i u blizini odnosno u turističkim destinacijama. Turista još uvijek ima, očekuje se dobra posezona. Istra bi tako prvi put mogla dosegnuti 3,5 milijuna dolazaka i oko 23 milijuna noćenja. Najave su dobre, svi su objekti popunjeni i u rujnu, a u nekim objektima, odnosno u nekim hotelima, nema čak ni slobodnih soba sve do 20. rujna. U ovo vrijeme kada je pogodno još uvijek za kupanje, sve se više pažnje usmjeruje na nekakvu dodatnu ponudu, na enogastronomiju. A dobar uvod u to bila je jedna priča koja se dogodila jučer i to u najvinarskijem kraju Istre, Brtonigla Buje Umag. Ondje je održan Wine Run, odnosno jedna utrka trčalo se tim vinorodnim krajem. Mogli su sudjelovati kako profesionalci, tako i amateri. Trčalo se maraton, polumaraton, štafete, no naravno naglasak je bio kako na sportu, tako i na dobroj zabavi. Pa predlažem da pogledamo priču. Plesno zagrijavanje na trgu u Brtonigli. Najbrojniji su ipak bili polumaratonci s 21 km u nogama. Na 42 km odlučili su se oni najhrabriji i profesionalni atletičari. Među trkačima jako puno žena. Ženama je lakše trčati. Zašto? Zato što trčimo iza muškaraca uvijek. Pa onda manje vjetra. Manje vjetra. I šta još, Arijana? Gotovi smo. Ima još puno. Ima još puno. Papa Štrumf. Štrumf obični najbrži. Ajmo, idemo, vino nam se hladi. Kakvog su okusa i mirisa prošlogodišnje Malvazije, Muškati ili Terani, trkači su se mogli uvjeriti na vinskim stanicama duž trkačkih ruta. 15 je vinara Zapadne Istre ugostilo trkače. Zašto ste se vi kao vinar uključili ovu manifestaciju? Pa evo, nekako je možda ispalo i slučajno, ali ajmo reći po uzoru na druge vinarske zemlje koje već dugi niz godina organiziraju tako lijepe maratone, trčanje kroz vinograde. Jedan spoj, ajmo reći, nekakve tradicije kod nas, proizvodnje vina, proizvodnje grožđa. Evo, to je zanimljiva manifestacija, prvi put ovdje i jako lijepo promociju sela i vinskog kraja. Na svim je vinskim odmorištima bilo vrlo živo i to uz živu glazbu. U utrci su sudjelovali sportaši kako profesionalci, tako i rekreativci iz Europe i svijeta. Najviše naših susjeda. Bilo je bomba i sad... Trčimo dalje! Dobri ste, bravo, čao! Jedan od prvih koji je stigao na cilj bio je Nizozemac Morjes Bisaljev koji svoj odmor provodi u Istri. Moja djevojka vidjela na internetu da se organizira utrka i rekla: "O, trčanje, to bi moglo biti za nas." I doista, ova utrka koja je završila u Umagu, doista je bila za sve one željne sportskih aktivnosti. Dodanu je vrijednost dalo izvrsno istarsko vino te predivni rujanski krajolici.
Evo, vidjeli smo kako izgleda utrka predivnim rujanskim krajolicima, a trkače su zamijenili berače. Naime, sprema se berba grožđa, i to bijelih ranih sorti, Chardonnay, Malvazija, Muškat. Grožđe za pjenušac već je negdje ubrano jer ono i podnosi veće kiseline. No evo, slijedi glavnina berbe. Grožđe je zdravo, dobre kvalitete, pa se očekuje naravno i kvalitetno vino. A uz te informacije mi vas pozdravljamo do nekog našeg idućeg susreta.